Štovani gospodine dopredsjedniče Sabora, kolega Pupovac. Vaš govor sam ovdje za govoricom sam doživio kao silovanje. Jest, vi ste mene silovali, to javno izjavljujem, a mislim da ste silovali cijelu Hrvatsku, pogotovo hrvatski narod. I ovim govorom ste se pretvorili u običnog branitelja, možda jaka riječ zagovornika, tih silovatelja i onih koji su izvršili grusne zločine. Nikakvo drugo obrazloženje s vaše strane u odgovoru na repliku ne prihvaćam. Iz razloga što ste rekli da nisu dovoljne dva svjedoka. Znači, došao neko u Borovu naselju, silovao jednu ženu, dva muškarca je silovala, ima dvoje djece je vidjelo, ili muž i sin. Oni nisu, drugi dokaza nema jer je prošlo 5, 10, 25 godina. Znači, vama to nije dovoljno. A u Lori je dovoljno dokaz linkom iz Beograda ili direktan dokaz na sudu jednog čovjeka po tom svjedočenju osuđen neko u Lori. Znači, dvostruke aršine, dvostruke kriterije. A i za silovanje u miru ne traže se nikakvi svjedoci, nego samo dokazi i prijava žene i to nakon 20 godina u Americi. Nakon 40 godina. Ali dokaza nema jer je prošlo toliko godina. Znači, vi abolirate, vi se zagovarate za negonjenje tih zločina, to je sramotno čuti u ovakvom saboru. Onaj koji je silova ženu, taj je zločinac bez obzira na vjeru, naciju i treba biti osuđen. Hapšen je osuđen, kažnjen i mora platiti. To je žalosno čut s vaše strane i vi ste sad sveučilišni profesor, a ja sam puškoškolac. Moja logika je ništa ona, vi ste sveznajući. Ovo je silovanje u Hrvatskom saboru. Odgovor na repliku Milorad Pupovac, izvolite. Kolega Marasoviću, znate, prije nego što silujete bilo koga kada govorite ili kada izgovorite riječ, prvu stvar koju napravite je da silujete zdravu pamet ako je imate. Ali Bog nekim ljudima nije bio previše izdašan, pa je imao da to zdravlje sa pameću nije konstantno. Vi ste liječnik, možda niste od struke koja je zato neophodna, ali to je odatle kreće stvar. Što se tiče svjedoka, nigdje ne piše u zakonu da će to biti praksa. Ali je moguće kao praksa. I nigdje ne kaže da jedan ili dva svjedoka neće biti vjerodostojni i dovoljni da se dokaže. Nigdje. Niti bi itko zdrave pameti osporavao tu vrstu svjedoka ili tu vrstu svjedočenja. To ste vi osporavali, jer niste zdrave pameti ili zdrave pameti. Izvolite, nastavite. Zahvaljujem. Drugim riječima, mi samo izražavamo rezervu prema mogućnosti da se svjedoči na način na koji znamo da se svjedočilo. A svjedočilo se ne po vjerodostojnosti, nego po cilju, po namjeri, po svrsi. I ako vi mislite da ćete me optužbom za silovanje nacije spriječiti u tome da to govorim, teško se varate. Nekad su optuživali u ime partije, danas su optužuju u ime nacije, uvijek se nađe neki viši razlog zbog kojega se hoće ušutkati one koji drugačije misle i koje, vodeći se svojim, potpredsjedniče, dubokim moralnim razlogom, žele govoriti u ovom saboru. Imamo prijavu povrede Poslovnika. Poštovani Šuker, izvolite. Gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, vi koji inače vrlo revno reagirate kad su u pitanju zastupnici Hrvatske demokratske zajednice, ste prekršili Poslovnik, članak 238, stavak 5, gdje kaže omalovažavanje ili vrijeđanje predsjedatelja i drugih zastupnika. Mislim da je gospodin Pupovac daleko ispod svoje intelektualne razine se obratio kolegi zastupniku. Tako se ljudi obično obraćaju kad nemaju argumente. A mislim da on za svoju današnju raspravu nema nikakav argument. I nažalost,
svojim replikama, odgovorima na replike tone sve dublje i dublje. I ja zato smatram, gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, da sukladno svojoj praksi i svom načinu vođenja sjednice u Hrvatskom saboru ste trebali prekinuti govor gospodina Pupovca i izjeći mu opomenu. Tumačenje s predsjedničkog stola. Ako sam dopustio i odšutio da kolega Marasović kolegu Pupovca nazove silovateljem, a dopustio sam, nisam ga prekinuo, onda sam bio dužan dopustiti da u odgovoru na tu repliku ovaj Dujomir Marasoviću kaže da mu Bog nije podario preveliku pamet. To je jednak odnos prema zastupnicima, za koje bi bilo dobro inače da se čuvaju teških riječi, a pogotovo da izbjegavaju vrijeđanje jedan drugoga. Ja Dujomira Marasovića nisam prekinuo, jer biste vi isti čas digli ovu povredu poslovnika i tvrdili da imam nepravedan odnos prema zastupnicima Hrvatske demokratske zajednice. Nemam, ali svaki puta kada neko zastupniku Hrvatske demokratske zajednice kaže što ga ide, nije povrijeđen poslovnik, kolega Šuker. Ukoliko imate problema s ovim mojim tumačenjem, obratite se Odboru za poslovnik, Ustav i poslovnik. Sada vam dajem ponovo riječ jer ste se ponovo javili za povredu poslovnika, pa recite čime sam ja, jer sad samo jedino ja sada mogao povrijediti poslovnik, čime, koju odredbu poslovniku i na koji način. Izvolite. Tako je, gospodine predsjedavajući, gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, vi ste rekli kad mu kaže ono što ga ide. Znači, vi se u potpunosti slažete s onim što je gospodin Pupovac rekao. Prema tome, trebate sami sebi izreći opomenu, jer vi nemate pravo vrijeđati. A druga stvar, vi rukovodite ovom sjednicom. Ne možete prema slobodnom nahođenju. Vi ako ste smatrali da je kolega Dujomir Marasović prekršio odredbe i pravila našeg poslovnika, onda ste ga trebali upozoriti. Međutim, kažem, vi ste rekli kad neko kaže ono što ih ide. Znači, vi se u potpunosti slažete sa konstatacijom kolege Pupovca i prema tome i vi ste prekršili članak 238. stavak 5 i trebate izreći sami sebi opomenu. Vi ili mene niste dobro slušali, imate problema sa razumijevanjem ono što sam rekao. Ja nisam rekao u ovom konkretnom slučaju, nego svaki puta kada bilo tko kaže nešto što se HDZ-u ne sviđa, vi dižete povredu poslovnika. Ili kad vam kaže nešto bilo ko, u bilo kojem slučaju, vi ono što vas ide, vi dižete povredu poslovnika. Ja vam kažem, za ovo je mjerodavan Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Onda znači da ne vjerujete u to što govorite. Ako nećete podnijeti, a onda ne vjerujete, nemojte podnositi, to znači da ste sami ocijenili ovaj svoj istup.